psihičko. Tjelesni iz spolno ćemo sazvjeti od ova puberteta, a psihički zakljak nećemo. Pod utjecajem žlijezda hipofize, dakle hormona hipofize, jajnici će prožiti proizvodnju, njima će početi sazrijevanje jajnih stanica, a pod utjecajem, dakle, muški spolni hormona, doći će do proizvodnje spermija. Ono što je razlika između ove dvije stanice je da je spermij pipljiva stanica, da ima glavu sa jezgrom i u toj jezgri je upisano 22 plus x ili 22 plus y kromosoma, da ima vrat i repić. I da je to puno manja stanica od jajne stanice, koja je najveća stanica našeg tijela jer je puna hranjivih tvari. Jer nakon oplodnje jajna stanica nastavlja svoj život. A sperma više ne. Ono što nam je bitno, da u tom razlogu se događaju mnoge promjene, a sve je zapravo pod utjecajem tih hormona, i da prolazite kroz jedno teško razdoblje, razdoblje sazrijevanja. Ono što će se razviti pod utjecajem spolnih hormona su i, dakle, primarne i sekundarne spolna obilježja. Sekundarna spolna obilježja, to je znači kod dječaka, dlakave, tubi, glas, jači mišići. A primarna ili glavna spolna obilježja, to su spolni organi. Tako, muškaraca, spolni organi vidljivi, to ćete doći. Oni se nalaze u pijeti. Koktejl. Koktejl. Ali ne voli koktejl. Ideš dolje ili ćeš šutiti i gledati? Pornografija, ti se snimaš, jel? Mošnje. Kod, dakle, muškaraca, ostaje vidljiva, dakle, vani. Kako mi se spustio? To je spolni um. Vale, vidio Mariju. I to je Mariju. Mošnja ili kojom nareka. Ne vidio Isusovku. Isusovku. Da to je radu bilježnice. I da sve ove organe da ću vam ja sad pokazati obilježiti radu bilježnice. Stranice svi možete. Mene boli desna ruka jako. Ja ne boli, kada sam cijepio napravo. Onako kako ću ja govoriti, molim da to označite u radu bilježnice. Zašto? Pimpač. Spolni ud. Zatim mokračno spolna cijev. Kako je ono se spolnio? Znači mokračno spolna cijev. Pimpač. Zatim imamo, gledate me, ovo je glavić. Glavić. Ovo je glavić. Samo malo. Ovo je glavić. A ovo je kožica. Ovo je kožica, a ovo je glavić. Ovo je ruka. Ima. Kožica i glavić. Kaži da je to. Ima na koji to. Ulazimo u. Unutra. Imamo dva sjemenika. Jajca. Označite dva sjemenika ili dva testisa. Sjemenici ili testis. Testis hard. Imate jedan. Imate ovo. Ovo imate. Znači sjemenik ili testis. Znači imate pa sjemenik. Kore, nalazi se pa sjemenik. I to sjemenik. Pa sjemenik. Ovo gore. Pa sjemenik ili do sjemenika. Prvo se stvorio kućima. Znači pa sjemenici ili do sjemenici. Zatim iz pa sjemenika van izlaze sjemeno. Znači sjemeno. Ovo nije zanimljivo.